Dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo detaljno proći kroz T-perm, odnosno kako se on radi i koji je algoritam za T-perm. Kao i V-perm koji sam pokazao u prošlom videu, i ovaj T-perm spada u skupinu onih malo težih PLL slučajeva. Pod tim težih mislim na malo duže algoritme koji se teže pamte, mada nije ništa strašno. Znači ovaj T-perm prepoznajemo po ova dva bloka, znači blok ovdje i headlights na ovoj lijevoj strani. Po tome znači poznajemo T-perm. Kada radimo algoritam za T-perm držimo ga na ovaj način, znači da imamo ovaj headlights na lijevoj strani kocke i radimo sljedeći algoritam: R U R U R F R2 U R U R U R F. Sada ću još jednom to da pokažem. Znači imamo headlights lijevo, dva bloka ovdje i ovdje. Algoritam ponovo: R U R U R F R2 U R U R U R F. I to je taj T-perm.